Šta ste te kupili, ste lopovi? Da li ste došli vidjeti što ste vidjeti? Kako ona što je? Daj, biraj riječi, biraj riječi, budalo. Biraj riječi, budalo je. Biraj riječi. Biraj riječi, šmetiva cijela. Ne znam, evo, sam. Svakam častom, ili okupaj, ja sam častom. Lijepi pozdrav. A nemojmo, mislim, ružne riječi, ali... Pa ne može jedna struktura potokla jako dobro plaćena imati privilegiju da bez dozvole, ajde teško, štandirate, bez dozvole da samo bude, a dođe mladić koji nema posla i koji prosjeduju i onda reste njega privedi. Pa je to pravna država, za koga država? Za 200 obitelji i za jednu šačicu ljudi koji manipuliraju, žele jednog branitelja smijeniti. Branitelja koji je propatio i koji je opustio rad, žele puta smijeniti. Pa sad mi se mi da mi svako želimo smijeniti na ovo. Pa to je bila država bez granica. Mi se moramo sigurno opuštivati. Pa ne, provokator, pa vi ste provokator, ne? Mene smeta, pa sam branitelj glavi Domovinskog rata. Mene smeta, su branitelji državni branitelji, a ne stranački, podijeli se po stranci. Kad smo se borili 91. borili smo se da državu Hrvatsku, ni za jednu stranku, ni za ZP, ni HDZ, nego za državu smo se borili. A sad smo se podijelili na stranke, SNS, HDZ, SDP, jer to nije u redu. Treba biti branitelj, državni branitelj, a ne stranački. Bilo bi mnogo ljudi zadovoljni. I za ove, nisam oni stvorili državu. I ostali branitelja ima koji su stvorili invalida i sve. A ne sastavlja se na jednu stranu ili na drugu. Nego branitelji moraju imati svoj zakon i da budu pod jednim zakonom. Svi branitelji, invalidi. I invalidi i branitelji da budu pod jednim zakonom. Ne stranački. Nisam ja vršio njih u Savskoj, ali ne mogu oni tražiti više nego što imaju, a drugi nema niko. Oni su svoje dobili. Ovdje da su branitelji, zato što brane dostojanstvo čitave društvene zajednice, a ovi tamo šire nekim interesima. Oni, recimo, traže smjenu Matića, a od tog istog Matića traže 100.000 kuna koje on daje njihovim udrugama. Odmah se predstavlja kao izdajnika i izdaju. Svako ko ne misli isto ko njih. Nije točno, gospodine. Lažite. Ali... Nije točno. Naši ratni veterani, prvi dan je neki od njih su dijelove svoga tijela za ovu zemlju dali. Odlučili su se da su na toj Intinoj i Karamarkovoj strani, ali ne mogu se odlučiti jesu li ustaše ili partizani, jer ćirilica im draga nije, za Hrvatsku im srce bije, a želje im partizanske privilegije. Što njevar nosim u rukama? Vaše ime, pravo pjesmo. Vaše ime. Jovica su. Zašto vaše ime? Jovica su. A ko ja te mirovine? Većina branitelja nema ništa. Ja to znam. Pa ja isto to znam. A zašto se ne borite za branitelje? Da i on dobiju nešto. Pa borimo se. Zakon o braniteljima je zakon o braniteljima. Ma koji zakon o braniteljima? Sve bogati. Borite se za sebe. Ja se zato što imate mirovine. A branitelji nemaju ništa. Apsolutno nikakvih prava. Gospod, mogu se nekako